bogat program od jutra. Već smo u 9:30 krenuli malo i ranije od predviđenog programa, znači došli su nam djeca iz dječjeg vrtića Petrinčica, došli su nam iz dječjeg vrtića Sisak Stari, ukupno 50 djece. Proveli su dopodne sa gospodinom Slavenom Ličinom koji je na prostoru Ekološkog centra Sakarije u Blago, sanduk pun čokoladica, tako da su krenuli u potragu za blagom slijedeći kartu i našli su ga nasred Petrinčice, vrlo spektakularno izvedeno. Gospodin Ličina se na užetu spuštao da dohvati blago i uglavnom podijelili su ga sa velikim veseljem. Nakon toga je gospodična Martina Mladenović iz Kulturno-povijesnog centra Sisačko-moslavačke županije preuzela i djeca su s njom radila biljni tisak. Još će se radionica odvijati, znači došla nam je Pina Žilić iz osnovne škole Mate Lovrak, ona će napraviti glazbenu radionicu s djecom. Ivana Švragulja također iz osnovne škole Mate Lovraka će imati likovnu radionicu. Doći će nam djeca iz SOS dječjeg sela Lekenik. Oni će se isto uključiti tu na radionice. Sa inkluzivne farme iz Hrastovice su nam došli. Dolaze nam ovako posjetitelji sa svojom djecom, malo uključiti se, vidjeti što ovdje sve nudimo. Evo, nalazimo se u prekrasnoj prirodi gdje su smještena vrata Zrinske gore, jedan prekrasan projekt, pun potencijala koji je u samom svom začetku pruža i za mlade, za djecu, za obitelji koji su željni novih spoznaja o prirodi, o svemu onom što područje grada Petrinje sadržava, odnosno posjeduje. Dakle, velika biološka raznolikost, osim one kulturne i povijesne baštine koju imamo. Jedan od projekata financiran sredstvima Europske unije, zapravo, evo, stvarno mi u Petrinji povlačimo zapravo za sve važnije projekte ta sredstva bez kojih, evo, ne bismo mogli zbog ograničenog i našeg proračuna, ali i onog Republike Hrvatske, od obnove do ovakvih zanimljivih projekata. I veseli me što na ovom području i što se tiče ovog projekta ima jako puno prostora za dogradnju, odnosno nadogradnju. Evo, što se danas zapravo događa, da većinom dolaze školska djeca, ima prostora i planova, koliko čujem, i kod voditelja i za nekakve obiteljske programe. Znamo da ima jako puno OPG-ovaca koji su smješteni na ovom prostoru i za njihov razvoj također ova ustanova ima veliki potencijal. Ono što nam nedostaje definitivno su smještajni kapaciteti na kojima moramo poraditi i mi kao grad, ali zapravo možda još i više ovaj privatni sektor, i vjerujem u pozitivnu i kvalitetnu budućnost grada Petrinje i cijelog šireg prostora.